Zahvaljen Isuse Marija, dragi gledatelji, dragi prijatelji Laudato televizije. Evo nas u još jednoj emisiji Novo srce. I drago mi je da u ovoj emisiji mogu pozdraviti velečasnog Željka Faltaka, koji je evo s nama ovdje i drago mi je da si u studiju i u studiju Laudato televizije. Evo. Hvala lijepa na pozivu. Pozdrav Ivane tebi i pozdrav svim gledateljima Laudato TV. Evo, hvala ti što si tu s nama i hvala ti što ćeš evo podijeliti evo i svoje iskustvo i one žive vjere i naravno poziva, svećeničkog poziva, pa evo i tvoga poslanja koje je uistinu, možemo reći, onako bogato, različita iskustva od trenutka, možemo reći, nekako i hoda kroz formaciju osobnu, a kasnije evo svakako i u svećeničkoj službi. Ali najprije bih evo htio nekako i podijeliti s gledateljima zapravo predivno jedno iskustvo obitelji. Velika, brojna obitelj, pa evo možda malo nam se predstavi da čujemo evo upravo to bogatstvo obitelji s koje dolaziš. Da, mogu reći zaista da sam Bogu zahvalan i da smo blagoslovljeni kao obitelj i ja osobno po obitelji, jer potječem iz brojne obitelji. Bogu hvala, tata i mama su bili odvažni i prihvatili su nas 14. Sedam, dakle, nas muških, braće, ja kažem, i sedam sestara. I, dakle, rođeni smo svi u seoskoj sredini, u pokraj Kalnika, jedno malo selo od 20 kuća gotovo, Popovec Kalnički. I tamo smo na neki način živjeli to bogatstvo i milosno vrijeme obiteljskog života. A onda poslije korak po korak, dakle, kako smo odrastali, tako smo na neki način i stasali, odgovarali na one pozive na koje je Bog nam i povjerio. Tako sam ja otišao u Sjemenište nakon 8. razreda i, dakle, krenuo putem duhovnog odaziva, putem svećeništva i onda sve dalje kako je slijedilo. Eto me sada tu. Ali o tome ćemo još malo, jer ima tu puno još lijepih iznenađenja, možemo reći, jel da, što se tiče duhovnih poziva. Evo, malo si rekao i to mi je jako drago da si spomenuo, znači ta odvažnost tvojih roditelja i doista brojna obitelj u tako jednoj maloj sredini. Pa evo, kako su oni to? Jer tu je sigurno, znači, negdje taj poticaj vjere i taj odnos, znači, baš prema vjeri i otvorenosti, evo, prema životu. Da, zaista tata i mama su bili otvoreni prema životu, iako je mama, dakle, jedinica. Ali to je bilo splet okolnosti tadašnje 52. godine, jer njezin otac, možemo reći, ubijen bio kao vojnik. Nije se vratio iz redovite vojske i to se uvijek prikazalo kao nesretan slučaj. I praktički je mama ostala sama sa svojom mamom, našom bakom. I od, dakle, od bake zapravo, znači, svekar i svekrva. To znači, baka nije bila kod svoje obitelje, nego tako. Sigurno da je to ostavilo jednog traga i gledajući znači, sa onog sociološkog, možemo reći, društvenog aspekta, ali i jedan trak koji je još dublje propitkivao Božje djelovanje i kod mame. I ona kad se udala i na neki način je već tada pokazala od početka, a i tata, tu otvorenost životu. I to nije ništa bilo njima teško. Tim više što je mama imala podršku, dakle, u svojoj mami, našoj baki. Ja mogu reći da je nama baka praktički bila, ne mogu reći zamjenska mama, ali zapravo kao mama. Kao stup. Znači, da, s tim da time ničim nije umanjila majčinstvo naše majke, recimo. Da. To, tako da je to, i to je velika podrška bila. A njima kao tako nije bilo jednostavno. Ne. Nije bilo jednostavno. Ja sam deveti po redu, tako da ja samo čujem ono kako je bilo na početku i ja sam već imao na neki način gotovo i priliku da jednim dijelom su me braća odgajala. To je, da, to dakle, je isto tako. Jednostavno, jer živeći s njima,
ja sam upio one vrijednosti koje su roditelji ugradili već u najstariju braću i sestre. Ne? Da, da, to je stvarno zanimljivo jer zapravo to zajedništvo i taj uzajemni zapravo rast i odgoj i sazrijevanje. Pa evo, tu se nekako i rađa tvoj poziv, jel da? Tu je negdje i to sjeme Božjeg poziva. Pa evo, možda malo o tome. Da, što se tiče samog poziva, dakle, specifičnost je i čak tatinog nekog hoda kroz život, to da je bio uvijek spreman mijenjati zanimanja. Dakle, ono što se danas govori je tako kao nešto potpuno suvremeno. Dakle, moj tata je nekad bio čovjek koji je se bavio stolarijom, pa zidarijom, pa stolarijom, pa sada dakle, imaju peradarstvo i to na veliko. Kad sam ja bio osnovnoškolac, tada su, dakle, kao dijete sam negdje promatrao i sudjelovao u gradnji radionice i to bila jedna stolarska radionica koju je tata imao i gdje se radilo na veliko. Zapravo mi smo od toga živjeli i uvijek smo Bogu hvala dobro živjeli. Nismo dakle, živjeli u nekoj obijesti, ali znači, nikad nismo imali tih poteškoća što se tiče samih, ajmo reći, ono, samih u smislu da nismo imali za kruh. Ja sam na neki način stasao uz tu radionicu stolarije i mene je drvo kao drvo jako privlačilo. I stalno sam govorio da ću ja biti stolar. A to je nešto kao ono Nazaret, stolar, Sveti Josip, Sveti Josip je Nazaretski dom. I kad god bi mene netko pitao, dakle, jel ćeš ti za svećenika, to je meni kod mene bilo strašno iritantno. Ja sam rekao, ne, ono, odnosno, gotovo sam bio ljut. Ali kako se približavalo, ne kako se približavalo, dakle, kraj osmog razreda, nego kad je završio osmi razred, ja sam se suočio s tim pitanjem negdje i to je vrlo kratko sam ja donio odluku. Znači, odnosno, jer sam došao pred zid. A duboko sam znao da je to ovaj. Je tu bilo iskustvo isto, ne znam, ministriranja ili tako tog sudjelovanja u zajednici? Ja sam i ministrirao sa bratom. Tada nije bilo više ministranata. Dakle, mi smo ministrirali i tu je uvijek bila tendencija da će taj brat, svi su govorili da će on. A s obzirom na moju tada živahnost, nitko nije vjerovao da ću ja u sjemenište. Znači, i jedan prije je brat kratko, znači par mjeseci je zapravo krenuo u klasičnu gimnaziju, vrlo brzo je odustao, stariji, znači, tako da i tata i mama su imali jedno negativno iskustvo toga. Da ja nisam bio u povoljnoj situaciji što se toga tiče i to je meni govorilo već tada da ja moram zapravo donijeti neku vlastitu odluku. Znači, odluku koja mora biti iza koje ću ja stajati. I to nije bilo jednostavno. Tim više što sam, evo, čak i s odgojnog pogleda, sam imao jedno iskustvo gdje sam već ja bio pod navodnicima poznat. Dakle, rektor moj je bio nekad duhovnik tom bratu. Znači, u biti sam ja došao otprilike promatran kroz određenu kategorizaciju i katalogizaciju. I to sam se ja u sebi duboko negdje bi rekao buntovno borio, ali nisam to želio nikad pokazati. I tada sam zanimljivo stavio neku strategiju i rekao, dobro, ok, ja ću završiti klasičnu gimnaziju i jednostavno ću živjeti kršćanski, a tada ću donijeti definitivnu odluku. Na neki način sam tu tako razmišljao. Kroz to vrijeme sam jako puno čitao i duhovno štivo, recimo život je svetaca, ali ne samo svetaca, nego i mučenika možda zbog vjere koji nisu nikad proglašeni svetima, kao uključujući romane. Baš sam puno čitao, što mi je pomagalo možda da na neki način oslobodim se čak i neke onog svog, živahnosti koju sam imao u osnovnoj školi koja je na neki način bila uvijek čak i koja bi provocirala čak, ajmo reći, neka nadmetanja uključujući fizičke obračune. Tako da je ono, pokazao se na neki način. Da. I tada sam ja sam zapravo u tom nekom periodu ponovno bio u nekom
promišljanju da izazovu između fizike i na kraju mature između fizike i svećeništva, ali mi je prioritet, tu je bilo pitanje samo kojeg studija. Prioritet je bio je bilo svećeništvo. A ona ključna neka odluka je, baš se sjećam, bilo u drugoj godini bogoslovije, kada sam tada prestao razmišljati da li ću biti svećenik, nego sam počeo razmišljati kakav svećenik želim biti, recimo. I to mi je jako puno pomoglo da sam tada odlučio, jer sam imao vremena možda promatrati realnost oko sebe i svećenike. I s određenim iskustvom zapravo već, jel da, kroz sjemenište i prve dvije godine. To je 6 godina točno bilo u jednom, ajmo reći, crkvenom institucionalnom životu. I tada sam razmišljao zapravo kakav želim svećenik biti. Znači, odnosno, na što ću paziti da mi se ne dogodi kao što, ne znam, to i tako. Baš sam, ajmo reći, otvorenih očiju promatrao život neki svećenika i tako. I koliko je tu, recimo, uloga, evo, konkretno, znači, odgojitelja i kroz sjemenište, evo, i na bogosloviji, ili tu isto ta uloga bila u tom smislu da stvarno si i kroz taj način negdje mogao razumjeti sam taj poziv i naravno ovo što si rekao, znači, ono konkretno, znači, ja želim biti, ali kako, evo, na koji način, evo, to vjerujem da je taj odgoj itekako bio tu usmjeren na to, evo. Da, mislim da je uloga odgojitelja, znači kao odgojitelja, presudna. I iz razloga što zaista je tu moguće učiniti jedan krivi korak koji u datom trenutku potpuno usmjeri život osobe, može ju krivo usmjeriti, a isto vrijeme može biti, dakle, razboritost i mudrost odgojitelja, a ona koja će pomoći, dakle, konkretnoj osobi koja još nije spremna vidjeti cjelokupnu stvarnost u tom trenutku, dakle, zaobilaznim putem će pomoći da na neki način dođe do onoga što želi. Ja mislim da je to ključna stvar. Evo je banalan primjer koji ću izreći, što čemu dan danas često puta znam pričati. Ja sam došao baš kao na upis u bogosloviju sa idejom kod rektora da bi ja htio dakle, ući u bogosloviju, ali isto vrijeme studirati fiziku. I meni je tada rektor postavio jedno pitanje, kaže, pa čuj, znaš, to ti nije baš moguće ono, jer ipak treba je potrebna teologija kao svećenik, tako da to, ali ovo ne isključuje drugo. Pa što je tebi prioritet, on me pita. Ja kažem, pa meni je prioritet svećeništvo. Pa ništa, ti upisiš i teologiju, pa kreni lijepo ovo, ono, pa za 2 godine ćeš, kaže, sazreti, onda ćeš, možeš upisati ovo. Meni za 2 godine, kad sam ja shvatio, nije više padalo na pamet. Ali on je riješio tada pitanje svih mojih pitanja, pod navodnicima, i to vrlo jednostavno. Evo koliko je tu, a ja sam došao tada već negdje ovome, ako to će se opirati, idem ja ča. Da, jer tu bi bilo zapravo jedna prekretnica zapravo. Tako da tu su važne možda ta razboritost, i jedno iskustvo odgojitelja koji može vidjeti puno više unaprijed nego da, reći, u tom periodu, u tom uzrastu ja sam. Ili da, jer to je bilo ono odmah nakon sjemeništa, znači, i naravno da čovjek negdje traži u sebi te odgovore i zapravo koliko je važno to razlučivanje, ali da baš jedno razlučivanje poziva. Evo, koliko je tu negdje, evo sad spomenuli smo, ali evo sada ćemo nekako i reći, znači nakon zapravo tvog tog poziva, onda su tu i još 2 brata koja su isto tako krenula i koji su danas svećenici, jel? Da. Znači, to je jako zanimljivo. Od vas je zapravo 3, jel da? Svećenika i sestra je redovnica, časna sestra. Točno. Prije mene je, dakle, ušla u samostan sestra Mateja, ona je sestra Milosrdnica. I sigurno da kad sam ja došao u sjemenište, da jednim dijelom i podrška bila ona meni. I to mi je puno značilo, pogotovo u samoj nekoj socijalizaciji u grad, Zagreb i tako. A onda, evo, na neki način je bilo za mene veliko iznenađenje i ugodan šok kad sam odjedan puta, dakle, nakon što sam već postao svećenik, mi rekao brat jedan koji je, dakle, ja bih htio ući, odnosno ja ću ući u sjemenište. To je onako za mene zaista bilo jedno iznenađenje. I vrlo brzo kad je brat, dakle, završavao, evo,
ovaj drugi brat, znači, on je biti u ovom od muški, znači, šesti i sedmine. Franjo, on je isto tako nakon srednje škole, gimnazije u Križevcima, odlučio ući u bogosloviju, znači. Tako da je to bilo na neki način... Znači, jedno vrijeme su bili zajedno u bogosloviji praktički. Baš se na neki način poklopilo na taj način da je 2011. U isto vrijeme, dakle, brat kao bogoslov Bjelovarsko-Križevačke biskupije 2011. godine otišao u Rim na studij, a brat ovaj Franjo koji je ušao u bogosloviju je ušao tada u bogosloviju. Mm-hmm. I to ja na neki način vidim i kao Božji prst, jer je sigurno najmlađem bratu bilo puno lakše na neki način se razvijati i u bogoslovi i nekako živjeti onaj vlastiti identitet, osobnost bez nekog, pod navodnicima, pritiska starijeg brata. Da. I bilo mene, bilo ovaj brata. Tako da je to na neki način, kad ja kad to sve gledam, to je i Bog negdje posložio sve. Da, da, da. A kako, evo, nekako, evo, spomenuli smo i roditelje na početku, kako su oni onda to, evo, vidjeli jednostavno i taj poziv, znači, doista predivno, jel da, trojica svećenika i časna, jel, kako su roditelji, evo, doživjeli baš te pozive? Ono što možda odlikuje i tatu i mamu, jedna, dakle, mudrost, a to je mudrost i tihe prisutnosti i govora kad je potrebno. Tako da oni bi uvijek nas pratili, imali bismo uvijek podršku, ali, dakle, nikad nisu pokazivali neko preveliko oduševljenje. Što je negdje omogućavalo svima nama, kad ja to sada promatram unazad, omogućavalo neko slobodno sazrijevanje u svemu. A to znači donošenje odluka, pa i u trenutku da shvatimo, aha, ja nisam za to, dakle, da, ipak da. Je to. I s druge strane nam je omogućavalo, znači, slobodno prijanjanje bez pritiska, znači, aha, da li je to želja roditelja ili nije želja roditelja. Da, da. To je zaista uvijek nekako su oni, ali sve nas, svi koji smo išli nakon osmog razreda, znači nekim putevima života, su pratili, a s druge strane puštali polako da polako učimo donositi vlastite odluke i da stojimo iza toga. I to je recimo nešto predivno kad promatram sada. Da, da, da. A s druge strane, radost. Naravno, mogu misliti, naravno, i sama činjenica, evo, i tu su i mlade misli, tu su naravno i susreti, obiteljski susreti. Evo, spomenuo si, znači, i nakon ređenja, znači, ti si tu i ostao, znači, jedno vrijeme si, zapravo jedan dugi period si bio i tajnik kardinalu Josipu Bozaniću i to je opet jedno novo iskustvo onda bilo u tom tvom jednom svećeničkom radu, jel? Da, da. Tako, kod mene, odnosno kad promatram sve, nekako neobično. Prvo, evo, Bogu hvala, ali pozitivno neobično, mogu bi reći. Prvo, zahvalan sam Bogu na tako lijepoj obitelji. Drugo, i na braći i sestrama koji su dakle, sigurno jako utjecali na moj život u smislu svega onoga što sačinjava onom što jesam. A s druge strane, kad sam ušao u bogosloviju i završio fakultet, tada sam imao 23 godine i zaredio se za đakona i nisam imao mogućnost odmah se rediti za svećenika, jer je kanonska dob 25 godina. Da. Tada sam bio đakon, ja i još jedan kolega svećenik. Sada smo imali dakle, đakonski praktikum godinu i pol. I kroz tu godinu i pol sam ja dakle, prošao kroz 4, ajmo reći, mjesta. Najprije Sisak, Župa Uzvišenja Svetog Križa, još tada nije bila Sisačka biskupija. Zatim ljeto, negdje mjesec i pol, Marija Bistrica u vrijeme kad su bila hodočašća. I nakon toga, od 9. mjeseca 2006. godine, u Župi Svete obitelji ovdje u Zagrebu. I 2007. godine, u prvom mjesecu krajem, dakle, sam kao đakon
ušao u tada vršio službu nadbiskupskog tajnika, što je bilo isto neobično za da tada da đakon na neki način vrši bude takvu tajnik, službu. Da. I to sam nastavio onda kao i svećenik još 4 godine. I sigurno da je to dakle bitno utjecalo i na način moga života kao svećenika, jer to su prve godine i presudne, i na neki način obogatilo moj život i moj pogled sa nekih drugih aspekata koje možda ne bih imao mogućnost posjedovati da nisam bio u toj službi. Tako da je to jedno za mene vrijeme milosno, kao i sva ova druga. Kao, ne bih umanjio ni jedno vrijeme, ali je ovo vrijeme početka. Pa onda svaki početak je na neki način posebno se upečatljuje kod osobi. Jesu tu onda i počele ove neke službe? Recimo, isto tako jedno vrijeme si radio baš ono što se tiče i medija i evo, pa i o tome možda možemo malo reći, jer koliko je važno zapravo da i u tom jednom medijskom prostoru, jel da crkva može navijestiti, može donijeti tu radosnu vijest evanđelja. Evo, koliko si tu bio u tome, jel? Da, ja sam, to je 2010. godine, tada bio i uz ovu službu tajnika, sam bio i pročelnik tiskovnog ureda koji je zapravo se tada i osnivao na neki način, bio u začecima. Tada je bio, odnosno prije, već ohoho od prije, je postoje glasnogovorništvo. Dakle, i tu su nekad bili i sada monsignor Nedeljko Pintarić, prije toga je bio Zvonimir Ancir, zadnje je bila Matilda Stanić-Kolić, koja je prelazila na hrvatske studije i tu je bilo mjesto upražnjeno. I tu se tražilo neko jedno rješenje. Dakle, nakon što je baš Matilda najavila da bi ona išla ovim usmjerenjem. I tada sam ja upao u biti u to ko Pilatu vjerovanje, gdje na neki način sam se pronašao s jedne strane imajući neku možda pregled cjeline i izazova na tom području, s druge strane nemajući iskustvo. I mi smo započeli tada sa Zvonkom Francom, koji je sada još evo, u uredu tiskovnom, na neki način on tu ima kontinuitet. Smo započeli sa baš jednim cjelokupnim promišljanjem što bi to bilo na pitanje, što bi to bilo djelovanje, crkveno djelovanje. Ja sam tu postavio pitanje, zapravo je se bilo što bi to značilo, znači medijsko djelovanje crkve. I tada smo krenuli čitati sva, ja sam dao zadatak, ja nisam stigao razumljivo u sve ovo, ali sam dao zadatak Zvonku da cjelokupno istraži sve dokumente crkvene na tom području, znači da napravimo jedan plan sa ciljevima, plan i program, znači medijskog djelovanja. I tu smo mi tada stavili naglasak, ključno, odnosno promatrajući cjelokupnu situaciju, imajući iskustvo tada, nekako sam zaključio da je vrlo opasno za crkvu da funkcionira u medijskom svijetu metodom dizanja medvjeđe šape. To ima u psihologiji. Dakle, onaj jedan fenomen na koji način mi možemo na određene podražaje reagirati. Tako se, ne znam, to se u srednjoj školi uči, kada u biti kako učim medvjeda plesati u cirkusu uz glazbu. Na taj način da zagrijavaju jednu podlogu. Znači i Medo polako diže noge jer mu je vrućene. I oni puštaju njemu polako muziku u stone. I ovo ono i on nauči, da on ima naučeno znači ponašanje s obzirom na tu glazbu koja je ušla u njega, on nije ni shvatio da je ušla. Dakle, i kasnije kada on dođe na pozornicu, dakle on više nema te toble podloge, ali kad čuje on, točno, on isto funkcionira. Da. I ja sam to promatrao, znači baš to dizanje noge
na toplu površinu su zapravo pitanja koja su uvijek problematična. To znači, pitanja s kojima se mi moramo suočiti, znači, ali biti koja dolaze od strane novinara, postavljaju pitanja i mi smo dužni odgovoriti. U tom nekom aspektu sam rekao, ok, mi smo znači zaposlenici, u biti mi radimo za određene kuće, ne? I to plaća nas crkva. Ja smatram da to je važno, ali da, dakle, prvotni smisao ne smije biti to i ne smijemo se ograničiti na samo to. Na to. Da, da, da. Nego naš, cjelokupno naše djelovanje mora biti progresivno. U smislu, dakle, dva usmjerenja. Prvo, evangelizacija putem sredstava društvenih komunikacija i drugo, pastoralno djelovanje. Dakle, kroz medije. A to znači da smo mi u biti tada krenuli razmišljati, znači, što je medij? Dakle, što je medij? I krenuli smo dakle, od toga da smo rekli, ok, ajmo vidjeti što su sve mediji u crkvenom životu. To znači župni listić, oglasna ploča. Dakle, sve je medij. Da, naravno. Za nas. I tada početna strategija je bila, ajmo prvo u svakoj župi učiniti to da svaka župa ima dobar oglasni prostor. Znači da svaka osoba u toj župi kada dođe ispred crkve ili ispred župne kuće ima sve informacije koje su im potrebne. Da to bude prostor, znači odredišta. Druga stvar onda listić i treća stvar što smo krenuli jest na koji način komunicirati ono što se želi komunicirati. Tada se krenulo sa dakle, suradnicima, župnim suradnicima pri tiskovnom uredu. Gdje je bio nekako naglasak, stavljen naglasak, znači tiskovni ured je onaj koji mora biti u službi onih koji pastoralno djeluju. Znači osluškivati potrebi djelovati. A onda je u sve ovo, znači po meni je to primarna stvar, u sve ovo drugo je glasnogovorništvo je samo jedan segment dakle, koji onda zapravo na neki način može puno lakše funkcionirati u sve ovo. Zašto? Jer u ovom području mi imamo čak i informacije. A informacije o cjelokupnom djelovanju župe, svih župa, znači bogatstvu crkvenog života. A ako mi nemamo bogatstvo crkvenog života, znači u cjelokupnom smislu, a to znači koliko dakle, crkva u Hrvatskoj, znači ne samo, mislim ovdje na nadbiskupiju sada, karitativno djeluje. Ako mi ne znamo koliko ima, recimo, redovnički zajednica koje karitativno djeluju svaki dan, onda mi to ne znamo, ne možemo komunicirati. Da, a često puta je tu problem nas samih. Dobro je to si spomenuo zapravo koliko je važno da unutar zajednice, unutar crkve zapravo bude i taj medijski prostor popunjen komunikacije, znači da se onda ima naravno sve ono što je potrebno da bi se onda išlo onda prema svijetu, jel da, točnim informacijama. I naravno ovo što si isto rekao, znači to je jedno bogatstvo koje se događa, puno puta se zapravo to u medijskom javnom prostoru ne vidi. Samo se možda vide ti nekakvi segmenti nečega. Jel? Evo, tu je isto važno, možda evo i koliko vidiš ovo i Laudato, recimo i televizija kao takva, recimo kao u tom jednom novom prostoru medijskom. Jel? Evo, ja mogu reći da ono što čujem sada kao privremeni upravitelj župe u Novoj Vesi, u župi Svetog Ivana Krstitelja, da prvo, dakle, nevjerojatno koliko ljudi gleda televiziju i to svih uzrasta. A drugo, recimo, ono što sam doživio obilazeći dvije bolnice u Fran Mihaljević i Plućnu u Rockefellerovoj, jer to je na području moje župe i zovu ljudi, imaju potrebu bolesničkog pomazanja, razgovora, susreta, pričesti. I tu dosta zovu. Koliko to njima znači kad imaju u sobi televiziju, znači u bolnici. I dakle, razumljivo je najviše, dakle, je televiziju vidim je Laudato TV. Ali ne samo to, nego polako vidim da u različitim uzrastima, u razgovoru neformalnom, dolazi često puta, a jesi gledao ono
na Laudato TV, ono, dakle, odjedanputa to postaje, znači, u najmanju ruku određene teme postaju nešto što ulazi u svakodnevni govor, razgovor. Znači, kao što ulazi, ne znam, utakmica ta i ta na kavi, a jesi gleda utakmicu to i to, tako postaje ovo, što je fantastična stvar. Znači, fantastična stvar. To znači da je izišlo iz okvira, pod navodnicima, samo sakralnih prostora. To znači, jednostavno, dakle, Laudato je prisutan u svakom kutu. Dakle, ja to gledam konkretno života i župe. I mislim da je to nešto što je dugoročno gubitak kad bismo izgubili. Da. Evo, to mislim i to mogu reći sada. Znači, ono što imamo sada, kad bi se to izgubilo, to bi bilo duboko osiromašenje mnogih srdaca. Pa evo, i novo srce nekako pomaže na taj način da zapravo dođu ovakva svjedočanstva do ljudskog srca. I sam vidim zapravo koliko ljudi prate i drago im je upravo da mogu i na taj način nekako kroz različita svjedočanstva doživjeti upravo i tu snagu vjere i zajedništvo i to bogatstvo crkve. Pa evo, i drago mi je da si u istinu s nama tu i da želiš podijeliti evo svoje iskustvo. Evo, sada si trenutno privremeni upravitelj, znači u župi Svetog Ivana Krstitelja, ali ujedno imaš i službu koordinacije, znači trajne formacije svećenika. Pa evo, i to je lijepo ako možeš podijeliti s nama. Znači, to su svećenici koji su već u svojim službama, a opet evo imaju znači tu jednu koordinaciju i jedan hod u toj trajnoj formaciji. Točno, da. Dakle, trenutno je pod nekim mojim koordinacijom uključeno dakle, svećenici prvih 7 godina kako su zaređeni. Znači, to su više manje dakle, kapelani, župni vikari i upravitelji župa Zagrebačke nadbiskupije, Sisačke biskupije i Bjelovarsko-križevačke biskupije. To je sveukupno 52 svećenika. I oni imaju dakle, susrete nakon dakle, ređenja, različite susrete i različite tematske i po samoj formi, po oblicima, koji na neki način sigurno pomažu u razvoju i sazrijevanju na onim područjima koji su bitni za život i za svećeničko djelovanje, svećeničko služenje. Generalno, znači, to ništa nije novo. To je nešto što je sastavni dio crkvenog djelovanja po čitavom svijetu. Ali ono što jest, da bismo mogli razumjeti što je to, dakle, svakako treba reći kako je nastalo, zbog čega je došlo do potrebe trajne formacije, jednostavno zbog uočavanja različitih kriza i poteškoća svećenika u konkretnom pozivu, znači, suživljavanju, sa, dakle, doslovno sa suživljavanju sa pozivom koji su oni prihvatili, ali na neki način možda imaju poteškoću kako obuhvatiti sve ono što taj poziv ili konkretna služba obuhvaća. I to je možda najveći izazov na početku svećeničke službe, gdje je s jedne strane izazov, s druge strane ukoliko se tu možda ne postoji međusobna njihova potpora i možda komunikacija iste problematike, može doći i do određenih blokada i određenih strahova. I jako važno je na neki način omogućiti njima da se oni kroz taj period susreću kroz neko vrijeme, jer oni se jako dobro znaju iz bogoslovije, oni su živjeli tu neku jednu dinamiku zajedništva i od jedan puta sada dakle, idu potpuno sami, tako, drugačiji stil života, možda konkretno sa jednim župnikom koji je generacijski dakle, u velikom odmaku od njega samoga. On još uvijek živi u nekom komunikacijskom načinu studentskog života, bogoslovskog života.
gdje je potpuno drugačiji jedan stil života i sigurno da je tu važno možda pomoći. Najviše se to primjećuje koliko to znači, dakle, nakon što završe. Svakome je teško, dakle, često puta se vidi, dakle, joj, šta sad trebam dolaziti, ovo ono. Ali ono što primjećujem, kako ide završetku tih 7 godina, tako pomalo se postavlja poziv pitanje, aha, dobro, a što sad nakon tih 7 godine? I s druge strane vidim da ono što primjećujem, da postoji potreba i kod svakog svećenika postoji potreba tog jednog svećeničkog susreta. Da, i to zajedništvo, znači u tom susretu. I naravno, tu se i nekako i podijele one možda i poteškoće u tom razgovoru i u samoj toj formaciji. Je li to možda bio i razlog da si onda, evo i u Rimu si magistrirao, čini mi se upravo negdje na toj temi? Da, da, ja sam baš, dakle, nakon tajničke službe sam 2011. godine, dakle, nadbiskup me poslao u Rim na studij, i to baš područja svećeničke formacije, svećeničkog odgoja. I tu sam magistrirao i sad evo radim na, trenutno kroz ovu godinu ne radim, ali u procesu je, dakle, je toga, doktorat, da, rad na doktorskoj tezi, isto tako s područja duhovnosti, baš područja duhovnosti samog svećenika kao takvog. Da, da, pa to je evo, na neki način povezano sa sadašnjom ovom službom koordinatora. Evo. Lijepo, evo, Željko, puno ti hvala, uistinu, evo, puno toga, i drago mi je evo što si podijelio i u ovoj emisiji ovo iskustvo i obiteljskog života i tvog hoda evo kroz svećenički poziv, svećeničko poslanje. Evo, nadam se da će i ovo biti poticaj možda našim gledateljima, posebno onima koji možda i razmišljaju negdje o svom svećeničkom pozivu ili redovničkom pozivu. Pa evo, možda za kraj, ako želiš možda jednu poruku ili nešto što bi, evo, što ti je na srcu. Pa dobro, za kraj bi prvo pozdravio vas sada kad smo spomenuli sve, dakle, ove aktere, i na neki način zahvalio Bogu na njima. Prvo, cjelokupnu obitelj, zatim evo, sve svećenike u trajnoj formaciji, a onda i moje župljane, dakle, u župi Svetog Ivana Krstitelja u Novoj Vesi. A možda kao poruku svega ovoga što smo sada razgovarali, i dakle, tu smo u emisiji koja je vezana u srce, ja bih ovako rekao, kao poruku, kao ključ svega, odlučno srce. Jednostavno moliti milost Gospodina uvijek da možemo donijeti odluku, dakle, da možemo prepoznati Božji poziv, kakav god to bio, i da možemo donijeti odluku, i drugo, da onda možemo, dakle, biti postojani u toj odluci. Mislim da je to jako važno za naš kršćanski poziv, a onda sve dalje, dakle, gdje god se to granalo, je li to obiteljski, je li to svećenički, je li to redovnički, ali ta odlučnost koja je fantastična, dakle, i blaga kod blažene Djevice Marije, kod Josipa, kod Isusa, dakle, kaže, svom odlučnošću je krenuo. Da. Evo. Lijepo, evo, hvala ti puno, i hvala evo i vama, dragi gledatelji. Nadam se da je i ova emisija unijela i radosti i svježine, one evanđelske svježine, i u vaša srca. Neka vas Gospodin blagoslovi, neka vas čuva, neka vas licem svojim obasija, milostiv neka vam bude. Neka Gospodin pogled svoj svrne na vas i mir vam svoj podari. Do sljedeće emisije sve vas od srca pozdravljam i želim vam mir i dobro.